Tvrtka Tokić osnovala je 2014. godine TEC, edukacijski centar namijenjen educiranju automehaničara i autoelektričara koji taj posao obavljaju u servisima ili samostalno. Svrha centra je od samih početaka povećanje stručnosti i kvalitete poslova koji isti obavljaju, usklađenost s međunarodnim i stručnim standardima te praćenje najnovijih trendova u tom segmentu autoindustrije. Dugoročni cilj nam je ponuditi visoku stručnu nadogradnju postojećeg znanja, ali i usvajanje novih vještina te kvalitetnije obrazovanje ljudi iz automobilske industrije. Metodologija rada uključuje korištenje tehničko-didaktičke opreme i vozila koja će se koristiti za simuliranje grešaka, a koje će potom polaznici edukacije naučiti logičnim slijedom identificirati, a potom i otkloniti. Uz teoretski dio sve edukacije se većinom temelje na praktičnom radu koji odgovara stvarnim radnim uvjetima jedne automehaničarske ili autoelektričarske radionice. Metodološki se koriste vozila sa ugrađenim greškama koje se mogu izazvati kako bi polaznici edukacije mogli na logičan način greške prepoznati i ukloniti. Ovdje se radi o Volkswagen Turanu, tvornički pripremljenom autu za školovanja koji je opremljen boksovima za simulaciju grešaka te boksovima za mjerenje i detekciju grešaka radi popravka na ispravan način. Spomenimo i to kako se seminari izvode u suradnji s Obrtničkom komorom Dortmund. Svaki polaznik nakon seminara dobije ovjereni certifikat koji se vrednuje kao stručno usavršavanje i uvaženje u svim zemljama Europske unije. Uz usavršavanja i edukacije, tvrtka Tokić kao najveći distributer dijelova u Hrvatskoj osigurava prioritetnu i pouzdanu opskrbu dijelova svim svojim partnerima. Kao članica ATR grupacije razvija mrežu AutoCheck Centar servisa, pružajući tehničku podršku i savjetovanje. Stoga smo odlučili posjetiti jedan od najvećih njihovih servisa, onaj u Drvinju, gdje smo saznali koliko je nužno redovito mijenjati filter na automobilima, posebno filter kabine, koji je u ljetnim mjesecima od izuzetne važnosti. Filter kabine je važan čimbenik u automobilu. Prema preporuci proizvođača mijenja se jednom u godini dana ili 15.000 km. Važan je zbog toga jer znači šalje čisti zrak u kabinu vozila, pomaže u odmagljivanju stakla u zimskom vremenu i ne pušta neugodne mirise, nečistoću i bakterije u unutrašnjost vozila, što je važno ljudima koji imaju problema sa alergijom, s astmom ili nečim trećim. Ovdje vidite filter koji je potpuno nov, čist, bijel i omogućava ispravnu količinu zraka i ispravnu bakteriološku kakvoću zraka u kabini, dok ovdje vidite filter koji je prljav i koji je zapravo za zamjenu, jer uzrokuje prekomjerno zagrijavanje kabine, iritaciju očiju i negativno utječe na zdravlje putnika. Da bi motori s unutrašnjim sagorijevanjem pružili maksimalne performanse, nužno im je osigurati čist usis zraka. Ukoliko zagađivači iz zraka poput čađe, čestica vode ili prašine uđu u komoru za izgaranje, uzrokuju mini oštećenja, koje posljedično znače smanjenje vijeka trajanja motora, a dodatno se oštećuje i sva elektronika smještena između usisa i komore za izgaranje. Filter zraka također je važan čimbenik u vozilu. Isto je izmjena godina dana ili 15.000 km. Bitno je to da se redovno mijenja kako bi zrak koji ulazi u komore za sagorijevanje bio bez nečistoće prašine i da to ne snosi daljnje posljedice. Filteri goriva i filteri ulja na vozilu to su vrlo bitni dijelovi vozila koji se mijenjaju ovisno o servisnom intervalu pojedinog vozila, jednogodišnje ili dvogodišnje, i bitan su element koji utječe na sigurnost i na tehničku ispravnost vozila. Važno je napomenuti kako su svi TEKIU filteri proizvedeni u Europskoj uniji, pružajući odličan omjer cijene i kvalitete. A vrlo širok asortiman s preko 600 artikala vjerujemo da će pokriti većinu hrvatskog voznog parka.